ako tá náročnosť, to dielovanie i dosada nastojalo sa činiti konstruktívno, pozitívno, miroľubivo, progresívno, imajúš na umu konkrétnoho človeka a nevoje potreby. U tom smyslu smo i otvorili katoličke školske centre i u Banjoj Luci i u Kaću, u pogledu na druge katoličke školske centre u Vrbosanskoj nadbiskupiji. Ja osobito sva zahvaljujem ovom zgodom za škole katoličko školskog centra Ivan Pavel II. U Bihaću. Koji je vlada Republike Hrvatske u svojoj provedbi, dakle vlada na čelu s predsjednikom gospodinom Andrejom Plenkovićem, donijela odluku o pomoći, jednokratnoj pomoći, potpori, obrazovne aktivnosti Katoličkog školskog centra Ivan Pavao II. U Bihaću, što je zapravo i ustavna obveza Republike Hrvatske, ali zapravo jedan kontinuirani skrb Hrvata u Bosni i Hercegovini kao ravnopravnog naroda, jednog od tri i konstitutivnog naroda, u cilju ostanka i opstojnosti na svojim ognjištima, a ima dakle i uključen taj demografski aspekt. Poštovane dame i gospodo, uvaženi vaše biskupe, drago mi je da ste još jedan put s nama ovdje u Zagrebu, poštovani ministre, poštovane državne tajnice, državne tajniče, pomoćnice ministra, uz sve ove riječi koje su već kazali biskup Komarica i koje je kazao ministar Grlić Radman, samo tri bitne poruke. Prva je veliki respekt i poštovanje prema svemu što je osobno biskup Komarica učinio za opstanak Hrvata, ne samo u njegovoj biskupiji, nego uopće u dijelu Hercegovine koji se sada naziva Republika Srpska, s obzirom na okolnosti, s obzirom na tešku situaciju i patnju naših sunarodnjaka u Bosni i Hercegovini koji su prošli u protekli, možemo slobodno reći, sada već skoro 30 godina. Drugo, Hrvatska ima dobre odnose i dobru volju razvijanja odnosa sa Bosnom i Hercegovinom. Želimo, naravno, da ti dobrosusjedski odnosi budu odnosi međusobnog uvažavanja, da rješavamo otvorene probleme, a da Hrvati budu ravnopravan konstitutivan narod. Hvala vam kolege na dolasku.